Čišćenje duše od egoizma ima višestruku ulogu. Time se ona, osim što je spremna na čistu ljubav, istovremeno i pokorava i biva lišena vlastite osobnosti. Koncept takve ljubavi najbolje iskazan u uvodnom spjevu Mevlaninih stihova Mesnerije u takozvanoj najnani, parafrazirano instrument naj ili flauta, koji se otrgne iz svoje bašče najba, iz pravodine, iz najstana, on tuguje zbog rastanka, čeznući za ponovnim sastankom ili vraćanjem domovine. Bez svirača, taj instrument je samo obična udrana krska, lišena vlastite osobnosti, koja oživljava nakon što se prije svega iščisti iznutra, a zatim propjeva božanskom ljubavi. To je dakako alegorija koja podsjeća na naš rastanak od pradomovine, odnosno od vremena kad su duše prvi put stvorene, odnosno od Ezela, to je od sastanka sa gospodarom. Sad, može li se poruka na name nazreti već donekle u samom izrazu na riječ ljubav? Svako ima svoju definiciju ljubavi, međutim, etimologija daje konkretan odgovor. Etimološki ljubav je izvedeno od glagola ljubiti. Mi u našem jeziku imamo izraz i priljubljen, u značenju spojen s nečim, a ljubiti znači spojiti usne. Zato će riječ ljubav etimološki u stvari značiti spajanje, odnosno veza ili sastanak. To je osnovna njena definicija. Privrženost, privlačnost, sklonost, bliskost, a kad se dvoje vole, kažemo da su u vezi, ili da su u ljubavi, ili da su povezani. Tako smo etimološkom analizom riječi ljubav dali konkretnu realizaciju samog značenja. Dakle, ljubav kao apstraktna kategorija ipak iz svog izraza pokazuje i svoje suštinsko značenje. To je dakle čežnja za spajanje, što je istinski element svake vrste ljubavi. Zatim imamo ljepotu kao tematsku odrednicu. Ljepota je isto tako dosta povezana sa ljubavim. Voli se ono što je lijepo. U divanskoj poeziji svaka ljepota je odraz apsolutne ljepote, kao što svaka čista ljubav vodi glavnoj ili velikoj ljubavi i ljubavi prema Bogu. Isto tako, ljubav i ljepota u životu su oboje apstraktni koncepti sa konkretnom stranom u realizaciji. Pitamo se šta je ljepota, opet možemo dati neki vlastiti odgovor. Ovdje imate psihološku odrednicu ljepote. Suštinski gledano, ljepota je sve ono što nas privlači, odnosno ono što nas lijepi za sebe. Ljepota je odlijepiti ili odljepilo. Kad se nešto uklopi u nešto, to je opet spajanje ili zaljepljivanje ili lijepljenje. Ono što nas privlači i lijepi, to je ljepota. Zaljubljeni čez nezavoljni, da se sastane s njim i da se spoji. Ljubavni parovi u divanskoj poeziji metafora leptira i svijeće ili slavuje i ruže poslužili su za metaforično obilježavanje alegorije, takve čežnje. Leptir ili leptirca koja obleče i kruži oko svjetla čezne za susretom, čezne za spajanjem sa svjetlom i u trenutku spajanja on sagorjeva i nestane. Imamo li tu pojavu opisanu u samoj riječi čežnja? Šta bi bila čežnja? Čezniti za nekim priželjkivati ga ili ga silno željeti. Međutim, ako uđemo konkretnije u samu etimologiju, čeznuti od glagola iščeznuti, a u stvari i nestati, istopiti se. Isto kao što se onaj leptir istopio u čezne za sebe. Znači, u samoj riječi čezna imamo to nestajanje, ili da kažemo da se neko topi za nekim kolokvijalnom stilu. Čovjek je odraz Božje svjetlosti i istražuje puteve sreće da bi se ponovno susreo sa gospodarom, tako da je sreća isto tako tematska odrednica, kao apstraktni koncept opet. Divanski pjesnici pjevaju o sreći, a ako se upitamo šta je sreća, opet možda svako ima svoj odgovor. Etimološki ipak,
Sreća je susret ili događaj. Sretni su oni koji se sreću ili spajaju ili viđaju. Kontekstualno, divanska poezija u najširem smislu pjeva o rastanku i o sastanku, odnosno o ljubavi. Rastanak je pritom tuga, a sastanak je sreća. Najveća sreća i najljepši sastanak je sastanak sa voljenim, u konkretnom slučaju sa gospodarom. Rastanak koji se često spominje u ovom pjesništvu odnosi se u prvom redu na ono što smo već rekli, na onaj početak ili trenutak stvaranja. Zato pjesnički riječ divanske poezije čeznu za tim povratkom u prvobitni susret. Potpuno predavanje gospodaru podrazumijeva pomirenje sa sudbinom, sa onim što je već određeno. Tome u prilog ide i vlastito pitanje sudbine, koje je uostalom pitanje opet svjetskih razmjera, pitanje cijelog ljudskog roda. Sudbina je neka sila koja u mnogim vjerovanjima upravlja životom ljudi. Uđemo li opet u etimologiju sudbine, povezat ćemo ih sa engleskim riječima engleskom riječu za sudbinu. Pogledajte kako je definisano to. Destiny i destination su u etimološkoj vezi. Destination ili destinacija kod nas je nešto odredište, prevodi se kao odredište, tako u stvari sudbina ono što je određeno. Po etimološkoj vezi ovih engleskih odrednica vidimo pravi smisao sudbine, a to je ono što je već poznato i ono što je već određeno. Jedna od glavnih tematskih odrednica divanskog pjesništva je zikr, stručno rečeno, ili sjećanje ili spominjanje gospodarevog imena. A spominjanje onog koga volimo je odraz naše ljubavi. Zikr je u divanskoj književnosti odraz pokornosti i ljubavi prema stvoritelju. Spominjati nekoga znači izgovarati njegovo ime, međutim u korijenskom značenju spominjati, sjetiti se nekoga pa ga spomenuti, dovodimo u vezu riječi uspomena ili zikr sa spominjanjem, sjećanjem ili čežnjom. Etimološki spominjanje vodi porijeklo od riječi spomen, što znači da spominjanje i uspomena stoje u bliskoj vezi. Dakle, u vezi su riječi spominjanje, sjećanje i uspomena. Sjećajući se nekog, mi ga spomenemo, prizivajući svoju uspomenu na njega. U konkretnom slučaju to je uspomena na gospodara, to je opet na onaj početak, sa početka priče. Približavanje Bogu odvija se posredno samim čišćenjem duše i to je to izgovaranje Božjih imena ili čišćenje vlastitog sebe. A svaka molitva je odraz približavanja voljenom. Oni koji su bliski voljenom, oni su njegovi prijatelji. Prijatelj je opet apstraktni koncept za koji opet svako može imati svoju definiciju šta bi bio prijatelj. Etimološkom analizom, ako zamijenite ovaj sufiks te sa novim sufiksom lac, dobijete riječ prijavac ili onaj koji vam prija. Prijatelj od glagola prijati, onaj koji vam prija i onaj koji vam pristaje, onaj koji vam odgovara.